Koji problemi utječu na tetive gležnja? Problemi s tetivom gležnja često su posljedica ozljede, iako tetive mogu s vremenom oslabiti i uzrokovati probleme. Najčešći problemi koji pogađaju tetive gležnja su upala, suze i pukotine. Ahilova tetiva, koja povezuje pete i teleće mišiće, peronealne tetive uzduž vanjskog dijela potkoljenice, a stražnja tibijalna tetiva pričvršćena na stražnju stranu potkoljenične kosti najčešće su pogođena ozljedom gležnja i drugim problemima. Tendinitis je upala tetive. Upala je često rezultat ponavljajućih pokreta, poput trčanja ili skakanja. Oteklina može ili ne mora biti vidljiva s vanjske strane gležnja i ne uzrokuje uvijek bol. Tendinitis je često prethodnik drugim problemima s tetivama gležnja, Međutim, ljudi s njom trebali bi se suzdržati od aktivnosti koje naglašavaju gležnjeve dok se tetiva ne zacijeli. Gležanj tetiva može suza, što može rezultirati u boli i gubitak snage u gležanj. Mikroteksi u tetivama dovode do stanja koje uzrokuje tendinozu, što je obično rezultat prekomjerne upotrebe gležnja. Ovo stanje se često nalazi kod osoba s tendinitisom. Ove male suze se obično pojavljuju polako i postupno, a osobe s tendinozom ne mogu osjetiti nikakve simptome. Tijekom vremena, ove male suze mogu dovesti do veće dijelomične suze ili potpunog pucanja tetive. Dijelomično poderane ili pukle tetive gležnja češće uzrokuju bol i slabost. Bol može biti uporna, ali je često vidljiva samo kada hodate, trčite ili uvijete gležanj, Liječnici koriste puta zrake za diagnosticiranje suza, puknuća i drugih problema s gležanjom. U mnogim slučajevima, led, odmor, imobilizacija i lijekovi za boli oticanje su sve što je potrebno za ispravno zaleđivanje gležnja. Gležanj bursitis može rezultirati oticanje, bol, i poteškoća se kreće i hodanje. Burziti se javlja kada vrećica između tetive i kosti buja. Infekcije, artritis, gih i ponavljajući pritisak na gležanj su najčešći uzroci burzitisa gležnja. Liječenje obično uključuje izmjenjivanje leda i topline, a može uključivati antibiotike i druge tretmene za osnovne uvjete koji su možda doprinijeli burzitisu. Operacija za ispravljanje problema s tetivama gležnja obično je potrebna samo u slučajevima ekstremnih ozljeda, kao što je suza koja probija cijelu tetivu kirurzi mogu otvoriti gležanj kako bi operativno popravili tetive ponekad liječnik može ukloniti tkivo oko tetive što može uzrokovati iritaciju